Nakon izvrsno odrađenog Šalata Winter Klasika, Medveščak se vraća u Dom sportova. No prije domaćih utakmica u svom brlogu, Medvjedi odlaze u goste Lincu. Prvoplasirana momčad Linca ove sezone pokazala je najkvalitetniju igru. Ta je utakmica na rasporedu ovaj petak, a svojevrstan je derbi pred doigravanje. Naime, Linz je trenutačno prvi u poretku, a Medveščak drugi sa samo 2 boda manje. Nakon gostovanja u Lincu, Red Bull dolazi Medveščaku u ledenu dvoranu. Samo 2 dana nakon njih na Valentinovo, Medveščak će pred prepunim tribinama zaljubljenih navijača ugostiti mađarsku Albu. Kako su ove utakmice jedino važne za poredak pred doigravanje, Medveščak će igrati rasterećeno. Kada tome pridodamo prepunu ledenu dvoranu, sigurni smo da će ostvariti dobre rezultate. Sada je ipak najvažnije doseći vrhunsku formu koju će imati priliku pokazati u doigravanju za prvaka EBEL lige. Iz doigravanja za prvaka Slo Hokej lige seniorska momčad mladosti nažalost je ispala. Tako da sada samo nastavlja natjecanje u prvenstvu Hrvatske u kojem je najuspješnija momčad. Naime, mladost trenutačno vodi u poretku i to s vrlo velikom bodovnom razlikom. U sljedećim će tjednima odigrati susret s Medveščakom i sa Zagrebom. Utakmicu s Medveščakom igraju u srijedu 15. veljače kada će Zagreb ugostiti Sisak. Dok će drugu utakmicu momčad mladosti odigrati sa Zagrebom, u Sisak odlazi Medveščak. To je kolo prvenstva na rasporedu 20. veljače. U juniorskom dijelu natjecanja prema sadašnjem rasporedu Sisak će odigrati 3 susreta. Prvi se igra već sutra u Sisku, domaća momčad ugošćuje Mladost. Na istom će se klizalištu odigrati i utakmica Siska i Zagreba. Ona je na rasporedu u nedjelju. Juniori Siska će odigrati još jednu utakmicu i to s Medveščakom 16. veljače. Siščani ni u jednoj utakmici nisu favoriti, ali kako smo već nekoliko puta spomenuli, trenutačno je jedino važno da se Sisak uključi u prvenstvo. Sisački mlađi juniori također će u narednim tjednima odigrati za ostala kola prvenstva. U subotu na Zagrebačkom Velesajmu igraju s Medveščakom, a tjedan dana poslije sa Zagrebom. U poretku i dalje Zagreb uvjerljivo vodi, a Sisak je i dalje posljednji bez osvojena boda. Kadeti su nakon Šalata Winter Klasika ponovo dobili svoj teren za utakmice. Tako će se već večeras u 21 sat odigrati utakmica Zagreba i Mladosti. Zagreb će ponovno igrati u nedjelju i to s Medveščakom. 15. i 19. veljače svoje će utakmice odigrati Kadeti Mladosti. U prvoj igraju s posljednjim Medveščakom, a u drugoj ugošćuju Zagreb. Mlađi će kadeti odigrati po 2 utakmice u svakoj skupini. U prvoj se sastaju Medveščak i Mladost 16. veljače, a u subotu igraju Zagreb i Medveščak. Utakmica će se igrati na Šalati, a prije nje igraju iste momčadi samo u drugoj skupini. U njoj će se još odigrati i utakmica između Mladosti i Medveščaka, koja je na rasporedu sutra u 19 sati i 45 minuta na klizalištu Šalata.